A je se nakupilo ovog pjeska, majko moja. Ovdje na ovu šukrni, pogledajte vi se ovo. Majko, šta se nakupilo ovog pjeska. Pa to nije normalno. Evo, pogledajte, molim vas. Ova jedna kaška zahvati 10 kila tog pjeska. Ali ko zna, ovdje se kupaju ovi Dervenčani, pa je ovaj pjesak njihov derventski. Što neko dano reći iz Gujci, nakupio se na ovoj plaži. Evo, i ne mogu sada ovi čamci iz Ukrajine da izađu ovdje.